Jeste svi dobili radne listove, jeste Zoom otvorili ste. Odmah ću direktno reći, pogotovo kad gledamo, kad uzmemo obzir ovu današnju temu što smo govorili, ovo je jedan od ključnih alata marketinških koje jednostavno morate shvatiti da biste mogli uopće funkcionirati kao coach i nekako stvoriti jednu praksu koja će vam stvarati, ajmo reći, barem jednu priličnu razinu onako zadovoljstva i gušta. Jel? I to je sad dosta povezano sa ovim temama o kojima smo razgovarali i nekako danas ćemo malo načet jedan novi smjer, ovo je samo početak, ali nekako vas molim da to ozbiljno shvatite, jer sva ta metodologija, sva ta priča, sva ta neka, sve nešto što smo naučili nekako često puta znaju pasti u vodu ako ne napravimo dobro marketinški dio. Jel? Upravo ovo što je sad Lucija u praksi pričala na temelju svoje prakse sa ovim potencijalnim klijenticama i tako dalje. Znači, gledajte, mi imamo tu za ove naše potrebe za sad, a pričat ćemo još i više, znači tri razine spremnosti potencijalnih klijenata za promjene. Mi moramo uvažiti i shvatiti te tri potencijalne razine spremnosti. Znači, šta je poanta? Ok, mi smo pričali o idealnim klijentima i zašto su bitni i tako dalje, ali jedan od tih aspekata definiranja idealnog klijenta za nešto jest i uključivanje u tu jednadžbu razine klijentove spremnosti za promjenu. Znači ovako, odmah da skratimo, naše ključno načelo je u svojem pristupu i marketingu susretni klijente na razini na kojoj jesu, a ne na razini na kojoj bi oni željeli funkcionirati. To je prva stvar koju moramo shvatiti. Znači, susretni ih tu gdje jesu, a ne tamo gdje bi oni željeli funkcionirati. To je povezano i s ovom pričom koju ste vi malo prije govorili. E sad, do čega nas to vodi? Znači, vi kao coach razmišljate o nekoj svojoj praksi, razmišljate o nekim svojim idealnim klijentima i potrebno je razmotriti tu da jednostavno svi ljudi nisu spremni za promjenu na isti način. Vi ćete imati neku prostoriju gdje možda ćete ići na nekoj konferenciji, imat ćete neko predavanje i svi će vam ljudi govoriti ja bi to želio, joj ja bi želio to, ja bi želio to, ja bi želio to. Vi kao coach koji je profesionalac, vi morate malo sve te informacije filtrirati. Vi ćete normalno saslušati, pričati, ovo, ono, sve to skupa, ali vi to morate na neki način vrlo jasno filtrirati i ne samo za potrebe tog razgovora, nego da postavite cijelu svoju priču na jedan smislen način. Za primjer ćemo uzeti osobu koja želi postati relationship coach. I sad, za naše potrebe za početak, sve potencijalne profile klijenata smo podijelili na tri razine. Niža, odnosno niska, viša i visoka. Postoji tu i međurazina, postoji tu i raznih drugih stvari. Meni je sad bitno da vi polako shvatite, da to naučite onako nekako strukturno promatrati i da možete već polako onako oštriti svoje radare i prepoznavati stvar u praksi. Ajmo ovako, i još nešto, kad kažem niska razina, viša razina, visoka razina, to uopće ne znači da su neki klijenti bolji ili gori. Pitanje je samo gdje vi jasno osjećate da titrate i pitanje je onda i poanta u tome prilagoditi se za tu skupinu klijenata. Klijenata na toj razini. Znači, ne samo idealni klijenti. Gle, ti možeš misliti, recimo, da su tebi idealni klijenti svi oni koji žele postati relationship coachevi. Ali nije samo to. Ti želiš i pucati i na te ljude uzimajući u obzir njihovu razinu spremnosti za promjenu. Jer to ima smisla. Ajmo, evo ovako, znači mi se sad obraćamo, gledajte, ja sam tu napisao kao pristup klijentu. To je ono način kako se mi obraćamo njemu. Ne mora znači da ćemo mi stvarno tako pristupiti u svojem marketingu, oglasu i tako dalje. Ali gledaj, sad je niska razina u pitanju. Znači, zamisli kako bi bilo divno jednog dana u budućnosti, ujutro se probuditi sa spoznajom da je tvoja glavna obaveza za taj dan voditi nekoliko razgovora sa svojim klijentima, te ih ohrabriti i potaknuti kako bi bili korak bliže na putu upoznavanja partnera i svojih snova. Naprimjer, vi ste sad jednostavno obraćate njemu na niskoj razini i šta ova izjava podrazumijeva? Da li on nešto pokrenuo se?
di on, u kojoj je u ovoj fazi, pazi, pusti ti što on govori, ja želim postati relationship coach. Di ova izjava puca? Želja, ali u kojoj je on fazi konkretizacije? On nije još nikada. Nije još, jel tako? On još mašta o tome. Znači, on još na neki način zamišlja to. On još na neki način misli o tome da li to želi, misli kako bi to bilo lijepo jednog dana. On osjeća možda jaki impuls u sebi za time, ali on je po našim kriterijima i dalje na niskoj razini želje, odnosno spremnosti za promjenu. I sad šta? Ali zamisli sad da vi baš osjetite želju i potrebu radi s takvim profilima klijenata. Jer vidi, nisu oni gori klijenti od onih koji su na višoj i visokoj razini. To je samo pitanje kako vi kao coach trate. Šta vas više vuče, gdje se vi osjećate bolje, gdje vi osjećate da možete više dati, gdje vi osjećate da je da ćete nekako dati veći doprinos i da ćete se bolje konektirati s ljudima. E sad, ako vi osjećate da je ta razina puno bolja za vas, da je to veća priča, onda treba uzeti u obzir sljedeće. Znači, treba uzeti u obzir da ta razina znači da osoba i dalje samo mašta i još nije sigurna želi li započeti tu temu dublje istraživati. Jer vidi, čini on samo mašta. Znači, on tebi može sad, ne znam, na uvodnom terminu ili na razgovoru ili na nekom gdje se vi sredite, on sad tebi može biflat koliko hoće. Tebe kao coacha zanima samo koji konkretni koraci su napravljeni. I po tome ćeš ti njega svrstati. Ti ćeš njega pustiti da priča šta bi on želio, fix ideje, ovo, ono. Ali jednostavno ti ga moraš smjestiti u kategoriju gdje on stvarno jest, a ne tamo gdje bi on htio biti. To ne znači da on jednog dana zaista neće doći tamo. Ali ako ga susretneš na krivom ljestvici, ti ćeš ga krivo i tretirati. To može biti demotivirajuće za njega. Znači, činjenica, čini on samo mašta, znači da on još nije siguran da li to želi. Jel vam to ima smisla? Čini ti samo maštaš o nečem, nisi još niti počeo ulagati novac, vrijeme, sve što treba, konkretno govorimo o relationship coaching biznisu, ti znači još nisi siguran. I sad, ako ti želiš se bazirati oko takvih klijenata, šta njima treba? Pisanje knjiga, neki članak i tako dalje, to je uvijek dobra stvar po meni. Ali kažeš, jasno mi da to je vremenski, pogotovo u Hrvatskoj, to financijski uglavnom neisplativo, vremenski puno uzme vremena i tako dalje. Knjige, neki jeftiniji tečajevi, neki domet jednostavan, manji financijski. I veliki seminari, šta god da to značilo. Veliki seminari s prilično niskom ulaznom cijenom. Zašto je to bitno? Gledajte, vi raspravljate, mi govorimo o osobama koje u biti još nisu sigurni. Čini on mašta, a nije ništa se pokrenuo, to znači da on još važe. To ima nam smisla, tako. Znači, njemu treba još socijalna potvrda puno veća. Mora biti seminar koji će biti napravljen tako da je tu puno ljudi, da je tu velika grupa, mislim, 50 plus, da ti pucaš na to i cjenovno, i marketinški, i cijelom pričom. Jer vam to ima smisla. Jer gledaj, on u biti dolazi vidi da li će se on odlučiti za to. On se nije odlučio. I ako ti vodiš seminare takve vrste, ti moraš nekako definirati level te teme ispod kojeg ne ideš. Jer, gledaj, ti moraš uzeti u obzir gdje je njegova razina. Znači, tvoj posao je tu, njega nekako uvjeriti da se odluči. Odnosno, možda ne tako direktno, ali tvoj posao je tu njemu nekako isticati pozitivne strane te priče. Jel' tako? Jer on još nije to odlučio. I sad, šta je poanta? Znači, jednostavno, ti vidiš svoj posao tu u biti, da njemu daš socijalnu validaciju, jer vidi puno je drugih ljudi tu. Znači, sigurno, aha, vidiš, nisam sam. Jer, gledaj, čovjek je neodlučan, ne želi biti sam u toj priči. Ono, voli vidjeti da je tu još druge ekipe koja, ono, kako, jer se sjećate one moje priče s parkirnom kartom, jel? Pa i njemu je, on nam je bilo lakše, tako. Znači, čovjek voli vidjeti ako nešto ide u onu stvar, da nije samo tebi, ono, nego
ovaj, i njima, pa je lakše već ako se zeznu. I oni će se zeznuti. I šta treba voditi računa na takvim seminarima? Ti moraš ići široko. Znači, ti moraš voditi računa da imaš neke osnovne ideje i samo ih zapakiravati na razne načine. Ne ideš ništa dublje, samo ćeš ih više zbuniti. Ti moraš praktički 2-3 osnovne ideje upakirati u 50 ambalaža. Zamisli sad da imaš 3 ideje i imaš cijeli trgovinu raznih proizvoda i praktički želiš sve te 3 ideje samo prepakirati na isti način da djeluju kao da su drugčije. Jer moraš uzeti u obzir, ako on još ne odlučan, nema mjesta za napredne ideje, on nije ni odlučio ući u to, samo ćeš ga zbuniti, nećeš mu napraviti dobro, njemu treba motivacija, njemu treba dodatni motiv zbog čega on išao, jer on u slobodno vrijeme i dalje važe. Ti si tu onaj koji će njemu pomoć da uđe u tu cijelu priču. Jer vam to ima smisla. Znači, nemojte se zavarati, ako vi osjetite nekakvu konekciju sa osobom dok je na toj razini spremnosti, da ćete mu dati više ako ga gurnete dublje u naprednu priču. Samo ćete ga vjerojatno zbuniti. On mora prvo odlučiti da želi ući u to, da bi onda i prepoznao vrijednost i išao u tu cijelu priču. On će ovdje puno više cijeniti neke druge stvari, ali kažem vam, nemojte se opterećivati time što će on imati spiku neku sasvim drugčiju. Što će on govoriti, joj, da ti biš kako ja to želim, da ti biš kako ja to želim. Susretni ga tamo gdje on jest, a ne tamo gdje bi on želio biti. Jer ćeš fulat marketing, potrošit ćeš novce i nećeš služiti klijentu kako treba. Isto tako, izbjegava jedan na jedan s ovom ekipom. Zašto? Šta će ti se dogoditi? Morat ćeš ih stalno vući, izvlačiti i uvjeravati. Ti ćeš se nakon 4-5 ovakvih termina slomiti. Treba će ti 15 onih espresso seansi da dođeš sebi, da otvoriš čakre. Je me kužite? Da. Znači, na ovoj razini ne ideš toliko u individualni coaching. Jer jednostavno to će te slomiti. Ono, jer praktički oni još nisu odlučili. Znači, ti bi trebali ići na individualni coaching njemu davati, u smislu da mu pomogneš, jer je to naš primjer tako, kako postati relationship coach. A realno, on još važe da li to uopće želi postati. Jer, kažem, nemoj slušati riječi, ako on samo mašta o tome, on još važe. E sad, kako ćeš mu najbolje pomoć? Kroz knjige, neke jeftinije tečeve, jer on u ovoj razini ne želi puno uložiti. Jer me kužite, mislim, nema potrebe, još se važe oko toga. I veće seminare, neke evente koji više djeluju društveno. Znači, ti njemu u toj razini po mogućnosti moraš dati osjećaj social, ne znam kako to bi sad tu rekao, ti mu moraš dati osjećaj da on vidi neku veću zajednicu s kojom će možda on osjetiti neku pripadnost, pa vidi ljude koji razmjenjuju ideje, pa vidi ovi slično razmišljaju. Znači, ti moraš razmišljati ovako, 70% organiziram neki party event, 30% organiziram eventualno coaching. Recite, jer on to hoće, kužite, on u biti još je neodlučan, ti moraš shvatiti da ti razgovaraš s njim na toj poziciji, da mu ti samo želiš dodatne stvari istaknuti vezano za to. Znači, oprosti, evo sekundu, ako ti recimo bez veze prodaješ mindfulness i ako želiš dotaknuti i ući u interakciju s ljudima koji se nečkaju oko toga, ti jednostavno imaš 2-3 varijante, 2-3 ideje, napisat ćeš 5 knjiga o tim istim idejama, nećeš ništa ići dublje, i jednostavno stvorit ćeš event, je li to neki mali retreat, je li to neki seminar, je li to nešto, gdje ćeš ti mrvicu se samo igrat s tim mindfulnessom, ali više će to biti neka socijalna priča da se on konektira s tim ljudima, da on doživi priču, da on vidi nas ima, nisam jedini i tako dalje. Ako ti ideš advanced priču, on će se jednostavno izgubiti u toj priči, jer nije na tom levelu spremnosti, ne demonstrira taj level spremnosti za promjenu, jel? Nećeš mu služiti, nećeš mu stvarno pomoći, samo ćeš ga. Znači, i to coachevi nekad
imaju kontradikciju u sebi. Ono u smislu graj, najbliže se osjećam s tim dijelom publike koji se još nečkaju. Ne znam, neko kaže ja se sjećam dijela sebe, koliko mi je to bilo grozno vrijeme dok sam samo maštao o tome i koliko mi je puno značio neko ko mi je došao i malo me povukao sa strane. Nekako empatički se osjeća s tim dijelom najviše. A s druge strane osjeća se kontradiktorno jer imaš osjećaj, čekaj, ja mu samo dajem tu istu kap sadržajnu i pakiram je na drugčiji način. Ali shvati, on nije ni odlučio da želi tu kap još više. Ti njemu daješ samo da to bude paravan za temu. On je u toj situaciji, tebi puno više znači kad si bilo u toj situaciji da ti neko radi takav pristup, nego da te sad gura, hop, ajmo nešto advanced, a ti još nisi ni basic. Počeo, reci. Da li je master evolucija, mind alat, prikladan za ove tipove klijenta? Mastermind, da. Mastermind je definitivno prikladan za razine. Znači sve, ali nastoji da je veći broj, da je light tema više, da je više socijalni nekako događaj, nego da je trening. Jer vidi, njemu su druge potrebe. Njemu su druge potrebe. On i dalje mašta. Ono, zamisli da više ne moraš to. Zamisli da je tvoj cijeli posao, on je u tom filmu. Zamisli da je tvoj glavni posao jednostavno obaviti nekoliko razgovora dnevno i pričati s ljudima o odnosima i pomoći im, evo što sam tu napisao, da upoznaju partnere svojih snova. Recimo, ako je coaching vezano za odnose, ljubavni odnos i tako dalje. I sad, on je u toj priči, mastermind, sve može, ali uglavnom neće vam neko platiti nešto skuplje za to, da vam bude jasno, zato morate ići na veliki broj. Jer i psihologija je takva, gledaj, mislim, bilo ko od nas kad tek ulazi u neko polje, kad se nečka, neće sad platiti, ne znam, ono, masovne novce ili nešto što njemu predstavlja više, ako on još ni sam nije načisto s tim da li on želi ulaziti u to. Jel? Tako da mastermind može, jeftiniji ulaz, besplatni ulaz, može. Pa vi vidite, recimo, bez veze, vi imate puno ovih, kad gledate malo te američke sisteme, recimo ovi što su kao poznati coachevi, ono, mainstream, oni imaju puno puta ono napravljeno, ne znam, kad ima recimo taj weekend seminar, onda ima prvi dan, tu večer, 2-3 sata, bude kao uvodno besplatno svima, jel? Čisto da ljudi dožive konekciju, da na neki način tu priču rade. Jer vam to ima smisla? Da. Znači, to je razina, niska razina spremnosti za promjena. I opet ću ponoviti, ovo nisu loši klijenti. Samo je pitanje nekako gdje vi više osjećate pripadnost, s kim želite raditi više. Ali glupo bi bilo, znači, da vi idete raditi s tim levelom, a idete bazirati svoj posao na individualno. Onda ćete se slomiti, onda ćete samo izvlačiti, gasiti požare, izvlačiti, a to nije coaching. I slomit će vas. Uvjeravati, ti to možeš. I onda ćeš doći doma, nakon što si 5 ljudi uvjerio da ti to možeš, i onda ćeš reći, ja ovo više ne mogu. Dosta. Ja više ne mogu. Ok, sad idemo na višu razinu. Evo ga, poruka klijentu, to je, znači, nekako level na kojemu se mi obraćamo. Znači, već duže vrijeme čitaš knjige, gledaš članke i videa na temu kako postati relationship coach. Čitaš o tome kako napraviti svoj blog i pozicionirati se na društvenim mrežama. Čitaš o tome kako snimati videa i upravljati svojim YouTube kanalom. Često nailaziš na već poznate savjete i čini ti se da znaš sve, ali ipak teško ti je definirati dva najosnovnija koraka. To je kako to sve skupa zaokružiti i otkuda krenuti. E sad, to je već jedna viša razina spremnosti. Znači, taj već istražuje, taj već ulaže svoje vrijeme, taj već konkretno, on nije da samo mašta, pa ide malo na taj seminar, pa ide malo vidjeti, idem vidi kako je tamo. Nego on je već ušao u konkretne aspekte stvari. Znači, ti pričaš s tom osobom i sad ti vidiš već, kužiš, ti već vidiš da on to istražuje i YouTube, vidiš da on već gradi taj posao u glavi, da on već to istražuje i blog, i šta sve treba, i gdje je već ušao, i ti vidiš da on u biti realno u fazi sve zna o svemu, ali ne može filtrirati šta je bitno i otkud jednostavno krenuti. E sad vidi, ta razina klijenta
on je već na neki način, na nekoj toj pojavnoj razini demonstrirao punu višu razinu spremnosti. On više nema šta o tome, toliko. On jednostavno je postao praktični, on već istražuje, on ulazi svoje vrijeme, on je već 50 puta doživio frustraciju jer mu se čini sve isto, šta sad od ovog izabrati. Ali ti već vidiš da on barata riječima, da ti već vidiš da iza tog jednostavno stoji osoba koja ono, samo traži konkretni izlaz, di što konkretno da napravi, kako da to zaokruži. E sad, ako vi titrate s tim levelom promjene, znači, mi smo to stavili kao miša, jel? Znači, jednostavno ovako, tome idu ili manji grupni programi, znači praktično, jer gledaj, njima treba sad praktičnija priča, njima ne treba motivacija, on je već motiviran. Znači ti ne moraš tog klijenta toliko, gledaj, svaka osoba padne u motivaciji, ali ti ovog klijenta koji je na višoj razini, ti ne moraš njega gurat toliko, on već ima motivaciju. On već ide, znači on je već konkretni, on već hoće pitati, on je već sve manje u smislu, ma baš me brige ono što je tu 100 ljudi koji tako misli, ja hoću svoj ured sutra. Nema onu misao, idem se povezati s ovim, pa idem se socijalizirati, ajmo na piće, i ti maštaš o tome, jel? I tebi, ne to, gledaj, gubimo vrijeme, ajmo biti konkretni. Ono, ajmo, hoću nešto napraviti. I, znači, takvi imaju pitanja, takvi imaju puno ili manje grupe, ili nešto skuplja razina individualnog coachinga. Jer gledaj, on ima zašto platiti, jel me kužite? On, njemu je jasno da on neće valorizirati, samo da jesmo s baterijom dobro, jesmo. Njemu je jasno da on mora valorizirati to znanje, da mora ubrzati tu priču. On je automatski voljan je više platiti. Jer gledaj, ovaj koja je niska razina spremnosti, on nije voljan platiti nešto posebno. On je voljan platiti to što se vama događalo, znači neke eventualno niže cijene, ali u biti nije ni on sam siguran je li to želi, ne želi, pa je li to stvarni problem, nije problem, je li to stvarni izazov, nije stvarni izazov. Jel? Ovaj level klijenta je voljan ipak više platiti jer on je konkretniji. On već ima jasnu motivaciju, ima jasnu želju i tako dalje. I sad nekako tu kao savjet, jel? Jednostavno, znači, ići dublje u priču, potaknuti ih da povremeno izađu iz svoje zone ugode, potaknuti ih da više eliminiraju sve što nije njihova priča i paziti da ih previše ne zbuniš sa nekim naprednijim tehnikama i strategijama, jer njemu je u toj fazi puno više treba nekako eliminirati i pomoći da zaokruži jasnu cjelinu. Ali, mislim, s takvim klijentima normalno je puno zahvalnije raditi negoli ovako, kad govorimo individualno i to sve skupa, ali opet ja bih uvijek nekako sugerirao da onu prvu razinu uopće izbjegnete individualno, jer to će vas stvarno slomiti, osim onih prvih 100 klijenata što smo rekli. Ali to nekako je baza programa i to napraviš samo da napraviš, da intuitivno osjetiš široku paletu tipova osobnosti i da jednostavno shvatiš ono šta ti ne paše i da dobiješ nekako jasan feedback iz konkretne prakse. Jel? I sad imamo visoka razina, tu je sad pristup klijentu, znači sad opet čitam, kaže, već imaš svoju praksu i započeo si raditi s ljudima na polju odnosa. Znači, naš primjer je relationship coach, jel? Ali ipak osjećaš kako se moraš grebati za svakog novog klijenta i više ti vremena i energije uzima tražiti nove klijente negoli konkretni rad s njima vezano za temu koju voliš. I sad, razina, koja je tu razina spremnosti? Tu već imamo osobu koja se pokrenula i već ima konkretnog iskustva s klijentima koje plaćaju. Jel? Znači, rješenje isključivo individualni coaching. Jer gledaj, jako ćeš ti teško naći jednu grupu kompatibilnu, da je barem 7-8 ljudi koji su u toj istoj fazi. I tu, kad govorimo savjet, rad, scope, ono predno, rada sve otvoreno tu. On je već tu krenuo, on je već onaj drugi level demonstracije, on je već pokrenuo se i jednostavno vi tu imate konkretne stvari. On ne želi grupni seminar, on ne želi nikakve grupe u načelu, on ima konkretnu stvar. Prodaja, ili marketing, ili ova tehnika, ili ova tehnika, ili ona tehnika. To je level gdje su vam klijenti nekako najvoljniji visoku cijenu platiti, jer on već zna šta će on dobiti s tim. On već zna da recimo, ako on ima problem
Da, je već pokrenuo se. Znači, ne moraš prolaziti s njim one dvojbe, šta će biti ako ovo, je li ti to zona ugode. Ne, s takvim klijentima tih razgovora nema. Nemaš viška, previše mi je informacija, joj ne znam di kako, otkud početi. To je level viša razina. S ovim to nemaš. S ovim jednostavno imaš ono u smislu konkretnost, eksperimentalizam i fokusiranost na konkretnu stavku s kojom radiš. I takvi ljudi su u toj stadiju promjene su najvoljniji više platiti za individualni coaching i isto tako nekako najbrže to sve skupa ide. Jel vam ima smisla ova struktura? Tako da šta se događa? Ti pulaš u samom startu, ako ti pucaš na sve tri. Znači, zamisli sad u istoj prostoriji. Osoba koja mašta, osoba koja već godinu dvi istražuje, već kuži i WordPress blog, i YouTube kako se stavlja, i već je čitao prezentacije, već je prošao kroz te neke edukacije, i sad jednostavno kaže, gledaj, ja sam sad spreman, ali ne znam otkud krenuti. I imaš ovo koji je već krenuo, koji je već naplaćao, ali jednostavno njemu je problem, gledaj, ono, super je sve to skupa, ali ja jednostavno previše ganjam te klijente i želim više se baviti coachingom, a manje prodajom, I tim stvarima želim to postaviti drugačije. Kako ćeš ti njih staviti u istu prostoriju? A idealni su klijenti. Znači, i da li su, recimo, da radite s ljudima koji hoće postati relationship coachevi i bave se s tim? Jel vam to ima smisla? Znači, uzmimo u obzir te tri osnovne razine spremnosti za promjenu i pokušajte osjetiti, znači, sad kad pričate ili s nekim klijentima s kojima se igrate, ili da pričate s ljudima, pokušajte se igrati tog principa i vježbati susretni ga tamo gdje on jest, a ne tamo gdje bi želio biti. Jer jednostavno, ko je u coachingu duže malo i ko kuži priču s time, on ne radi kampanju bez da zna na koga puca. Tebi može biti oscilacija uvijek. Ali jer uvijek postoji ona jedna rub, nema tu baš tako jasne granice. A ti točno vidiš ono, ti točno znaš da li radiš ovo, da li radiš ovo ili da li radiš ovo. Neko se može brendirati samo za jednu kategoriju ljudi, ono, u odnosu spremnost, vezano za spremnosti za promjenu. Neko može reći, gledaj, ja ću imati ove programe za ovu, ove programe za ovu, ove programe za ovu. Ja bi za Hrvatsku sugerirao da imate barem, da pokrivate barem dvije skupine. Ja sad, evo, znate da radim to nekako za engleski projekt, ovo, ono. Ja sam tu vrlo fokusiran samo na jednu usku skupinu, ali čini mi se, kažem, čini mi se, i što sam malo pričao s ljudima i istraživao, samo sekundicu, da je strano tržište puno nekako veće i puno je lakše nekako funkcionirati kad si onako imaš jednu usku kategoriju. Jer vam to ima smisla. Znači samo, ali gledajte, u Hrvatskoj ono što bi ja sugerirao, je da jednostavno, znači Hrvatska, Srbija i tako dalje, da barem pokrijete dvije razine. Naprimjer, da vi definirate sa sobom ovako, znači imate, naprimjer, vi vidite gdje najviše titrate, jer daj, ovdje ti možeš, kad radiš sa niskom, višom razinom ili visokom, ti možeš puno više cijene dobiti za individualno, jer njima je veća korist, više je voljan platiti, jer mu je važnije. Ali ne znači da ti s nižom razinom ne možeš u poslovnom smislu napraviti bolju priču, samo je veći broj. Kužiš, ovdje ideš, aha, puta y, puta veći broj. Njemu paše, tebi paše. Ti na niskoj razini spremnosti za promjenu, njemu ne paše manja radionica, on ne doživljava to kao ekskluzivu. Dok što je viša razina, on hoće sve manje. Ja sam imao, recimo, vidio sam bio neki oglas, kao retreat, advanced, neka tema je bila poslovna, znam da je bilo dosta skupo, mislim, pogotovo i za naše pojmove, mislim da je to i tako, primio se maksimalno dvoje. Kužite kao, no? Mislim, to je sad neka marketinška fora koju oni mogu se igrati van. Mi tu po Hrvatskoj, Srbiji i Bosni ne možemo se toliko igrati s tim cijenama, ne ide to baš tako. Mislim, ja znam jednog poznanika koji naplaćuje za coaching 2000 kuna sat, ali to u sklopu konteksta programa s menadžerima, s firmama i tu i tamo, ne bi on mogao bazirati, pa on sad priča nešto, ali ne bi on mogao bazirati svoj posao da samo to
radi. Jel me kužite da ona sad kaže ja sam coach, ja naplaćam toliko, mislim, nema šanse. Mislim, nikad ne znaš, ali čisto sumnjam, jel? Tako da, tako da vi u Hrvatskoj možete ovako, na primjer, vi možete definirati 65, 35. Znači da se nekako definirate možda 65% vašeg marketinga i programa i tako dalje, da radite za jednu od ove razine, a 35% za drugu, a da ste u nekoj dominantno više, kužiš me, jer mislim da je jako teško se samo fokusirati na jednu. Premalo je nekako tržište za to sve skupo. Ali kad ti se fokusiraš recimo na višu i visoku, ili na nisku i višu, onda ti uvijek možeš ono nekako tu i kombinirati se i igrati. Recimo, za primjer, ti ideš sad, jer vidi, ti ovo moraš uzeti u obzir prije nego što napraviš uopće i koji svoj prvi program. Jer to smo već govorili kad smo govorili o pisanju članaka i svega. Coach koji hoće biti profi, on ne sjedne za kompjuter i piše program ili neki članak, zato jer njemu dolazi takva inspiracija. Da, to je inspiracija u konačnici, ali ti moraš uzeti u obzir klijentovu goruću želju, gorući problem i konkretni aspekt klijentove goruće želje ili gorućeg problema. Jer gledaj, ti si tu zbog njega, a ne zbog toga da bi ti sad, eto, njega koristio kao konzumenta tvoje inspiracije. Nisi ti sad tu pjesnik ili pisatelj. Ti si tu, stvaraš rješenja za svoje klijente. Znači, ti se hvataš za njegovu goruću želju ili gorući problem i jedan konkretni aspekt tog problema ili goruće želje sa tim svojim programom. I sad vidi, ako ti ideš, ako ti u startu ovo ne definiraš, prije nego što napraviš svoj prvi program, svoju prvu radionicu, ono osmisliš, svoj prvi tečaj, svoj prvi individualni program, ti pucaš u nešto neodređeno. Jer vam to ima smisla. Ti pucaš u neodređeno, za koga ti to pucaš, šta? Šta će on tu dobiti? Ko će se osjetiti, vidi ovo je za mene? Ti hoćeš onaj efekt da kad on pročita opis programa i da kaže vidi ovo kao da je neko čitao moje misli i za mene to napravio. Aha, znači da je pogođena faza spremnosti za promjenu, među ostalim. Normalno moraš i znaš što pišeš, ali sad govorimo o tom jednom aspektu marketinga. Jer ako ti pucaš na nekog ono, u smislu ja ću vam staviti to, pa ću vam staviti to, a ti znaš da je njegova suštinska motivacija, odnosno ono što se stvarno u njemu događa je ok, paše mi se igrat s tim, paše mi se mašta s tim, ali praktički ona glavna dominantna energija je još ja nisam siguran jel pravi trenutak za to, a u biti tako on misli. Ono što se događa u njegovoj glavi stvarno, ispod njegove misli, još ja nisam siguran da li je pravi trenutak za to, stoji, još ja nisam siguran da li ja zapravo želim to. I sad, ako ti njega pucaš, vidi, dobit ćeš advance nešto, daću ti advance nešto, šta? Čemu? Zašto bi te on to platio? Šta će njemu to? Da će on uopće moći iskoristiti tu priču? Kako će on kapitalizirati taj pristup, informaciju, vašu podršku vezanu za to, sve što je, ako on nema gdje to kapitalizirati, šta će on s tim raditi? Njemu treba dati drugi sadržaj. Aha, ovaj na više razini, njemu treba drugo. Na visokoj razini, njemu treba još, on rijetko kad hoće grupu. Ono, malu, sitnu, dvoje, troje. Da to više bude konverzacijski i neko ko je na tom levelu, jer u protivnom se osjeća da gubi vrijeme. Gledaj, on već onako gubi vrijeme, primjerice u našem primjeru. On je onako već previše oko prodaje, previše oko klijenta, njemu ne treba sad kako će koučati. Ili, ovo sam naveo kao primjer, da on ima problem s prodajom, bilo koji aspekt može biti. Vi možete raditi, ne znam, sa odnosima, sa nečim što je duhovnost, sa balansiranjem, poslovno privatno odnosno, sve što je tema coachinga, postoji i razne promjene. Ideš ti držati, ne znam, mindfulness korporativno. Sad dođu ljudi koji su prvi put čuli za to. Ti, ako će se isprofilirati kao coach za korporativni mindfulness, na koju razinu pucaš? Šta je tvoj program? Ajme, niska, viša ili visoka? Koja? Visoka. Kako? Niska. Niska, jer me kužite, oni još ni ne znaju da li to žele. Gledajte, morate,
znam, znam, malo je triki, zato sam ja i to... Znam, zato sam ja i postavio, jer gledaj, moraš kontekst uzeti u obzir. Znači, imaš firmu koja ti naruči tečaj mindfulness. I sad, znači, pitanje je da li bi ti ljudi došli uopće na mindfulness, plaćali sami bez da to firma nije naručila. I praktički, oni će to isprobat. Oni još ni ne znaju da li će to prakticirat. Oni su u izrazito niskoj razini spremnosti. Jer normalno, zašto bi i bili, razumijete me, nisu oni ništa loši ljudi, nego nema potrebe. E sad, šta će tebi, a ti se želiš brandirati za firme. E sad, kog će Boga tebi advanced program i branding i tako dalje, pa mislim da oni još ni ne znaju da li uopće oni žele to i šta je to i kako to uopće funkcionira i tako dalje. Šta će njemu advanced priča? Jer vam to ima smisla. Znači, moraš unutar šire koncepta razmišljati. Ali, ako vi već krenete tim putem, primjerice, i vi već vidite da ta stvar ide, i već imate iskustva s tim, vidite, to je to, e onda vi već možete jedan dio svojeg brandinga, svoje priče, napraviti da bude za višu razinu. Gdje će onda biti ili manje grupice, ili individualno. Gdje će vam ti isti ljudi doći, koji su se odlučili, koji su isprobali, prelomili u sebi želju odluku, jel? I odlučili, i onda i vi možete dati sa svojim marketingom do znanja, vidi, ja ti imam i ovo. Ja ti imam i ovo. To nije primarna prodajna strategija. Primarna prodajna strategija ti je niža. Ti ćeš tamo, uglavnom na tim mindfulness seminarima se radi 5% mindfulnessa, 95% psihologije, socijalizacije, nebitno. Ali to je to što ta ekipa traži. Obično je tako, općenito, kad bilo koji soft skill kad je nešto u pitanju, jednostavno tu se 5-10% bavi stvarno samo s time, a više manje ovo drugo je nešto da se približi, da osoba shvati kroz primjer i tako dalje. Jer me kužite, znači ti ako ćeš se bazirati za tu priču, ti se baziraš za jednostavno nisku razinu. I to moraš imati u svojem kontekstu, jer zamisli sad da ti dođeš i kažeš, gledajte, ok, gospođo iz HR odjela, odnosno šefica HR odjela, ok, gledajte, super, znači vaši zaposlenici, ok, htjeli bi naučiti mindfulness, ok, ja ću njih naučiti jednu turbo naprednu metodu iz Tibeta koja budi haru. I sad će onaj, ma ne ide to, jer ne gužite, to ne ide, to vi možete imati to u svom arsenalu, ali vi morate tu cijeli kontekst, ono ko su, zašto oni dolaze, di su, u kojoj su fazi i susretni ih tamo gdje oni jesu. Kroz par pitanja ti možeš vidjeti gdje oni jesu i ako je to tvoja priča, ideš u tu priču. Ako ideš pucat na ljude koji su već isprobali, vidjeli, malo su čitali knjigu, ovo, ono, ne znam, sad bez veze govorim mindfulness, aha, ali ono hoće sad zaokružiti malo to jasnije, aha, onda ti je jasnije da ta ekipa hoće čuti malo i advanced više. Hoće malo čuti nešto i naprednije, hoće da mu ponoviš temelje, da postaviš temelje, da malo zaokružiš priču, hoće da mu ponoviš poznatu informaciju, tako da zna, aha, je, znači, dobro sam shvatio, da dobije neku potvrdu, ali hoće dani progor, hoće malo izvan zonu ugode, ne želi samo da mu tamo na tom mindfulnessu bude, ajmo, upoznao sam ti tog i popio sam dobru kavu. Ok, bitna je kava, bitno je upoznat tog, ali nije mu to dovoljno za zadovoljiti njegove apetite. On hoće dobiti nešto novo što će mu biti dovoljno eksperimentalno da istražuje. Visoka razina, ono, konkretno, hoću to. Aha, vrlo jasno u marketingu ti to naglašavaš, ja hoću naučiti to. Aha, kao poseban modul, kao posebna priča, kao posebno nešto. U Hrvatskoj bi vam ja sugerirao da jednostavno ako pucate na visoku razinu vezano za nekog, neku kategorizaciju klijenata, da to držite u smislu jedan na jedan. Zašto? Vani ekipa radi u smislu tečajeve za to, dosta se radi. Čak i za te vrlo napredne razine, ajmo reći, spremnosti za promjenu.
Ali što je poanta, vi ti za napraviti tečaj, to, mislim, treba to vremena dosta. Ali ti tu nemaš toliko široko tržište da bi ti mogao sad naplatiti taj tečaj kako treba. I da bi ga mogao prodati u XY broju primjera. Nekako je zahvalnije se pokazalo jedan na jedan. Normalno, to ne sprečava vas da se vi igrate. Ja vam samo govorim svoje sugestije bazirane na trenutnoj situaciji. Možda će se i to promijeniti, ali ono što je baza priče je da jednostavno ono nekako najbolje za te visoke razine promjene pali jedan na jedan. Jer to su ljudi koji konkretno znaju i on vrlo jasno može u svojoj računici reći ovako, gledaj, recimo, ja znam, evo, moj poznanik koji je direktor u jednoj firmi, on plaća za prodajni coaching oko 100 eura sat plus PDV. Sad, generalno gledajući, to je, mislim, kad gledaš da se u prosjeku cijene coacheva kreću od 150 do 300 kuna, u prosjeku, generalno gledajući, to je dosta visoka cijena, tako, plus. Ali gledaj, ali on zna, kad on stavi u računicu, koliko on gubi potencijalnih prodaja, plasiranja proizvoda na račun toga što mu nedostaje prodajnih vještina, tih 100 eura plus PDV mu na kraju ispadne sitnica. Jel me kužite? Ali, neko ko tek kaže, gledaj, ja želim ući u svijet prodaj, idem uzeti nekog kouča koji će malo raditi sa mnom, još praktički i ne prodaje ništa jer još nije ni produkt, mislim, di će on sad plaćati te novce, mislim, realno. Osim ako nije sad, ne znam, neki ekstra bogati nasljednik ili ne znam šta, pa eto, bez veze. Ali ne možeš sad bazirati biznis na tome da ćeš naletiti na takve, jo. Jel vam ima smisla? Znači, vrlo je onako stvar relativna, vrlo je stvar onako slojevita i skalabilna i nekako čovjek misli da o ovim stvarima će misliti kasnije, a u biti ne, moj stav je, ovom treba misliti prije nego što uopće plasiraš išta vani. Ovom treba misliti odmah nakon onih prvih 100 klijenata što propagira pokojni, nažalost, Thomas Leonard. I već tad treba početi misliti kome ja ovo prodajem, do koje razine mi idemo. Jer vam to ima smisla. Ok, e sad možemo ovaj, sa vašim pitanjima.